Pa to će svakako biti jako pozitivno iz razloga što ćemo uvrstiti još više tjelesnih aktivnosti. Najvažnija stvar u razvoju je ta tjelesna aktivnost. Kad krene tjelesni razvoj dobro, onda će krenuti kognitivni i sve zajedno. Čim jednog razvoja imamo manje, onda se javljaju već poteškoće. A svjesni smo nekim istraživanjima iz ranijih perioda kako djeca imaju jako malo tjelesne aktivnosti. Ovo će biti super prilika da djeca imaju vrijeme za sebe, za tjelesni, pored onih ustaljenih vrtićkih aktivnosti. Od septembra mjeseca mi ćemo dva dana u toku sedmice osloboditi našu dvoranu u prijepodnevnim satima. Normalno sa našim studentima i bit ćemo na usluzi svoj djeci našeg grada koji pohađaju ovu ustanovu, naše dijete, da dođu na fakultet, da se upoznaju sa sportskim aktivnostima, normalno zajedno sa zaposlenicima, prevashodno zaposlenicima, dakle ustanovi naše dijete, da zajednički taj temelj, budućnost našu, našeg grada, to su naša djeca, učinimo tako da oni što prije steknu navike prepoznaju navike i korisnost bavljenja određenim tjelesnim aktivnostima.